Korištenje moderne tehnologije nije zaobišlo ni naše vatrogasce. Još donedavno su prilikom lociranja požara i potrage za preživjelima morali ugrožavati svoje živote, a u novije vrijeme im u pomoć priskaču dronovi. Da im ovih letjelica ne nedostaje, pobrinuo se Tele 2. Više u idućim minutama. Da su oni naši istinski heroji, vatrogasci su dokazali već nebrojeno puta. Kako bi im olakšali budući rad te poradili na prevenciji i povećanju njihove sigurnosti, Tele 2 je vatrogasnim društvima ovih blagdana odlučio donirati dronove već treću godinu zaredom. Prije 3 godine smo dobili dopis sa zahtjevom za donacijom jednom vatrogasnom društvu. I onda smo se zapitali dobro je li to nešto što bi trebali napraviti, ne bi trebali, očito je korisno, pa smo donijeli poslovnu odluku, svjesnu odluku da sva sredstva koja inače su bila planirana za poslovne poklone, preusmjerimo u projekt koji je, evo sad nosi ime donacija i da probamo zadovoljiti potrebe vatrogasne zajednice, ne samo jednog pojedinačno, nego malo više njih. Dronovi će ove godine otići u 5 vatrogasnih društava, Zabok, Šibenik, Trogir, Slavonski Brod i Osijek. A vatrogasci ne skrivaju koliko im ove letjelice znače. On daje mogućnost da točno locirate konkretno požar, ali i dron nije čovjek. Znači, ako imate izuzetno neku opasnu situaciju, vi čovjeka ne možete poslati u opasnu situaciju, dok dron je ipak neko sredstvo koje možemo žrtvovati ako želimo vidjeti konkretno stanje. Pod našom ingerencijom, gdje smo mi odgovorni kao dobrovoljno društvo, imamo šumu, imamo rijeku Dravu, pa i sa dronom možemo potrijebiti za isto tako za potragu osoba ili za gašenje šumskih otvorenih požara. Ovim je potezom Tele 2 kao ponosni čuvar šuma pokazao svoju društvenu odgovornost, ali i veliko srce.